Evanđelje po Ivanu, 11. poglavlje. Bijaše neki bolesnik, Lazar iz Betanije, iz sela Marije i njezine sestre Marte. A Marija, čiji je brat Lazar bolovao, bijaše ona što je pomazala Gospoda pomašću i otela mu noge svojom kosom. Sestre mu stoga poručiše: Gospode, evo je onaj koga ljubiš bolestan. Čuvši to, Isus reče: ova bolest nije na smrt, nego na slavu Božju, da se Sin Božji po njoj proslavi. Isus je pak zavolio Martu i njezinu sestru i Lazara. Dočuvši dakle da je ovaj bolestan, ostade još 2 dana u mjestu gdje bijaše. Istom poslije toga rekne učenicima: hajdmo opet u Judeju. Reknu mu učenici: Rabi, Židovi te upravo htjedoše kamenovati, a ti opet ideš onamo. Odgovori Isus: nema li dan 12 sati? Ode li ko danju, ne spotiče se, jer vidi svjetlost ovoga svijeta. Ode li pak ko noću, spotiče se, jer nema svjetlosti u njemu. Reče to, a poslije toga im kaza: naš prijatelj Lazar spava, ali ga idem probuditi. Učenici mu na to rekoše: Gospode, ako spava, to će ga spasiti. Ali Isus bijaše govorio o njegovoj smrti, a oni pomisliše da govori o počinku u snu. Stoga im Isus onda reče otvoreno: Lazar je umro. I poradi vas se radujem što nisam bio ondje, kako biste povjerovali. Nego, hajdmo ka njemu. Na to Toma, koji se zove Blizanac, reče ostalim učenicima: hajmo i mi da umremo s njime. Kad je dakle Isus došao, dozna da je on već 4 dana u grobu, a Betanija bijaše blizu Jerusalema, neki 15 stadija. I mnogi Židovi bijahu došli ke Marti i Mariji, kako bi ju utješili zbog njihova brata. Čim je Marta čula da Isus dolazi, iziđe mu u susret, a Marija je ostala u kući. Tada Marta reče Isusu: Gospode, da si bio ovdje, ne bi umro moj brat. Ali i sada znam, šta god zaišćeš od Boga, Bog će ti dati. Rekne joj Isus: uskrsnut će tvoj brat. Odvrati mu Marta: znam da će uskrsnuti o uskrsnuću u posljednji dan. Isus joj reče: ja sam uskrsnuće i život. Ko vjeruje u mene, ako i umre, živjet će. I ko god živi i vjeruje u mene, zasigurno neće umrijeti do vijeka. Vjeruješ li to? Odgovori mu: da, Gospode, ja vjerujem da si ti Krist, Sin Božji, onaj koji dolazi na svijet. Ovo rekavši, ode i pozove svoju sestru, Mariju, te joj kriomice reče: učitelj je ovdje i zove te. A ona, čim je to čula, brzo ustade i pođe ke njemu. Isus još nije bio ušao u selo, nego i dalje bijaše na onom mjestu gdje ga je Marta susrela. Tada Židovi, koji su s njom bili u kući i tješili je, kad vidješe da Marija brzo ustade i iziđe, proslijediše za njom, misleći da ide na grob, da ondje plače. A Marija, čim dođe onamo gdje bijaše Isus, te ugledavši ga, baci mu se pred noge, govoreći: Gospode, da si bio ovdje, ne bi umro moj brat. Kad Isus dakle vidje nju gdje plače i Židove koji dođoše s njom gdje plaču, potresen u duhu, sav se uzbudi i upita: gdje ste ga položili? Reknu mu: Gospode, dođi i vidi. Isus zaplaka
Na to su Židovi govorili, gle, kako ga je ljubio. A neki od njih rekoše, nije li ovaj koji je otvorio oči slijepcu mogao učiniti da onaj ne umre? Isus onda, ponovno sav potresen, dođe na grob. Bijaše to pećina, a na nju navaljen kamen. Isus rekne, odmaknite kamen. Rekne mu pokojnikova sestra Marta, Gospode, već za udara, jer 4. je dan. Isus joj rekne, za ti ne reko da ćeš, povjeruješ li, vidjeti slavu Božju. Kada dakle odmaknuše kamen, Isus podiže oči i reče, Oče, zahvaljujem ti što si me uslišao. Ja sam znao da me ti uvijek uslišuješ, ali ovo sam rekao zbog mnoštva što naokolo stoji, kako bi povjerovali da si me ti poslao. I ovo rekavši, povika u sav glas, Lazare, iziđi! Mrtvac iziđe, nogu i ruku ovijeni povojima, te s rupcem omatanim oko lica. Isus rekne, odriješite ga i pustite ga da ode. Mnogi dakle Židovi, koji bijahu došli ke Mariji, kad vidješe šta je učinio, povjerovaše u njega. A neki pak od njih otiđoše ke farizejima i rekoše im šta je Isus učinio. Tada glavari svećenički i farizeji sabraše vijeće. Govorili su, šta da radimo? Ovaj čovjek čini mnoga znamenja. Pustimo li ga tako? Svi će u njega povjerovati, pa će doći Rimljani i oteti nam ovo mjesto i narod. A Kajfa, jedan od njih, koji te godine bijaše velesvećenik, reče im, ništa vi ne znate. Ne mislite kako je bolje za vas da jedan čovjek umre za narod, nego li da sav narod propadne. A ovo on ne reče samo od sebe, jer kako bijaše velesvećenik te godine, prorekao je da Isus ima umrijeti za narod. I ne samo za narod, nego i da raspršenu djecu Božju okupi u jedno. Toga se dakle dana dogovoriše da ga ubiju. Zato se Isus više nije javno kretao među Židovima, nego ode odande u prediju blizu pustinje, u grad zvani Efraim, i ondje je boravio sa učenicima. Bijaše pak blizu židovska paša, te mnogi iz onoga kraja uziđoše u Jerusalem prije paše, da se očiste. Tada su tražili Isusa i stojeći u hramu govorili među sobom, šta vam se čini? Za uopće neće doći na blagdan? A glavari svećenički i farizeji bijahu izdali naredbu da, ako ko dozna gdje je, dojavi kako bi ga uhvatili.